Indeks je objavio svjedočenje bankarice koja je progovorila o tome kako su neke kuće za leasing godinama varale klijente. Iako je prijevara teška 700 milijuna kuna, zbog zastare mnogima novac neće biti vraćen. Unatoč teškim optužbama na račun banaka, prozvani i odgovorni šute. Drugi faktor je karakter tih ljudi, odnosno ego. Mislili su, a to pravo im je dala njihova plaća i status u društvu, da su oni pametniji od svih ostalih. Sanja Mehinović, bivša direktorica RBA Leasinga, žena iz samog srca sustava, progovorila je o načinu na koje leasing kuće potkradaju svoje klijente. Dokaze je prikupljala mjesecima. Ja sam isprintala u 6 mjeseci i odnijela doma sve materijale koji su mi trebali. Naravno da sam se prije konzultirala s odvjetnikom, jer iz banke vi ne možete iznijeti materijale van ukoliko oni ne služe za dokazivanje kaznenog djela. Ja sam s ovim htjela dokazati kazneno djelo prijevare u gospodarskom poslovanju i na tom sam putu, ne ja nego oni koji trebaju biti, i to je prevara u gospodarskom poslovanju bila i kriminal, ne samo po toj točci nego i po ostalima koje sam prijavila HANFA-i. U dugom je intervjuu, otkrivši svoj identitet, modus operandi do detalja otkrila istraživačkom novinaru Ilku Čimiću, koji je o tome pisao još prije godinu dana. Međutim, činjenica je da su ti godinu dana nije promijenila ama baš ništa. I recimo državno odvjetništvo, koje je tada reklo da će službeno pokrenuti istragu, mi je prije nekoliko dana odgovorilo da su tek u fazi izvida. Nevjerojatno je da se zapravo cijela prevara odigravala 12 godina. Znači od 2008. do 2020. Nijedna financijska institucija koja je bila nadležna za kontrolu leasing kuća nije napravila ono najjednostavnije. Najjednostavnije je zapravo da se izračuna kolika je ljudima rata toga leasinga. Da li ta rata odgovara onom što su potpisali ili ona drugačija. To nitko 12 godina nije radio, dok se nije javila bankarica koja je zapravo počela samo provjeravati i koja je na kraju sve prijavila. Prijava Sanje Mehinović Hrvatskoj agenciji za nadzor financijskih usluga, poznatije kao HANFA, dovela je do nadzora ne samo njezine bivše tvrtke, nego i drugih leasing kuća. HANFA s te strane je, vjerujem, bila jako iznenađena. Ja mislim kad su doista uvidjeli da je to istina, da im nije bilo lako. Morali su se držati za glavu. Čimić pak upozorava na način na koji je dočekana u HANFA-i, hladno i s nevjericom. A još je nevjerojatnije da Ministarstvo financija postoji, odnosno ima odjel za kontrolu leasinga, koji se uopće nije udostojio odgovoriti na njenu predstavku, koja je bila ista kao i ona koju je predala HANFA-i. Kad kažem ista, to znači da u toj predstavci bilo na najdetaljniji mogući način opisana prevara koju su radili leasing kuće prema svojim klijentima. A prije tih institucija, Mehinović je o svemu što se događa obavijestila vlasnike u Beču, koji su u Zagreb avionom žurno uputili dvojicu kolega iz odjela za financijski kriminal. Mi smo se našli u hotelu Dubrovnik. Oni su došli sa 2 laptopa. 9 sati je trajao sastanak sa njima, u kojima sam ja njima iznijela, znači, detalje iz mog pisma, odnosno mog maila, mog podneska, i oni su to zapisivali svih 9 sati. Nismo ni kavu popili, maltene, i oni su sa svim tim otišli nazad u Beč. Ja sam se nadala i očekivala da će se meni netko javiti, međutim, prvo što sam čula nakon možda mjesec, dva, je da su se počele unutar tvrtke dešavati nekakve promjene, znači da su počeli mijenjati interne procedure, ja sam shvatila da su htjeli zataškati stvar. Poznavatelj ove teme, javni istup zviždačice nije iznenadio. Zato što se radi o jednostranim izmjenama kamatne stope koje su već poznate kao problematične i u euro i kunskim kreditima, kao i kreditima iz slučaja Franak. U zemlji slabe financijske pismenosti važno je znati kako se jednostrano mijenjala kamatna stopa.
Dakle, problem je u svim kreditima, pogotovo do 2013. godine, što su se kamatne stope mijenjale jednostranim odlukama kreditora bez mogućnosti potrošača ili korisnika, u ovom slučaju leasinga, da na bilo koji način utječu na izmjenu te kamatne stope, i to po parametrima, kriterijima i razdobljima izmjene koje uopće nisu bile nikada poznati niti predočeni potrošačima. Mehinović je otkrila i kako je njena bivša tvrtka dijelila klijente na glupe i pametne, odnosno na one koji bi mogli otkriti prevaru pa su im zaračunavali prave kamate, te glupe koji su na kraju bili oštećeni. I koji klijenti su izuzeti bili iz toga. Oni nisu stavljali u taj folder koji se zvao reprogram i koji sam ja vidjela jednom. Zato sam ga i navela HANFA-i da se nalazi u tom folderu. Nisu naravno sve klijente kojima je napravljeno, nego su samo stavljali odluke o izuzeću pojedinih klijenata, i to je bilo otprilike na A4 formatu u jednoj tablici, i tu su bila zvučna imena. Znači, to su bila imena uglavnom onih kojih su se bojali. Bojali su se korporacija, jakih stranih tvrtki, jakih naših hrvatskih privrednika koji su imali pismen management financijski, za koji su mislili da bi mogli otkriti da se nije ponašalo u skladu sa ugovorom. Ove navode potvrdila i HANFA u svom rješenju. Nadzorom je utvrđeno da je društvo odluke uprave društva o izmjeni fiksnog dijela kamatne stope primjenjivalo selektivno, odnosno da ih nije primjenjivalo na sve primatelje leasinga. Primatelji leasinga koji su bili izuzeti od navedenih odluka bili su navedeni u samim odlukama uprave društva. S onima koji su otkrili prevaru, menadžment Raiffeisen leasinga sklapao je nagodbe kako ostali klijenti ne bi saznali za skandal. No, rezultati HANFA-ine istrage su poražavajući. Nezakonitosti i nepravilnosti u radu od 2008. do 2020. godine utvrđene su u čak 13 leasing društava. Da je ukupna šteta, odnosno da su ljudi prevareni za otprilike 700 milijuna kuna, a da bi banke, odnosno leasing kuće, koje su u većini slučajeva i vlasnici leasing kuća, trebali vratiti negdje oko 20 milijuna. Preračunato, riječ je o gotovo 93 milijuna eura, no to je, tvrdi Čimić, tek kap u moru stvarnih dugovanja s kamatama. Banke su zapravo najmoćnije u državi i vrlo je teško pisati o bankama, i pogotovo na kritičan način. Ovdje je činjenica ta da je ogromna šteta nastala za klijente i da bi banke, odnosno leasing kuće, trebale to i vratiti. Znači, mi pričamo o nekakvih 700 milijuna kuna. U svemu je zabrinjavajuća i medijska šutnja koja prati ovu temu. Tako da mi nije to začuđujuće zašto se zapravo stvorio nekakav zid šutnje i zašto bankama baš nije u interesu da javno iziću s time i da priznaju da su varali svoje klijente i da neka od tih leasing kuća zaista je vrati taj novac zajedno sa zateznim kamatama. Što ostaje prevarenim klijentima? Moraju ići na tužbu. Ukoliko se neće moći van sudski dogovoriti, a vrlo vjerojatno da leasing kuće neće pristajati na nikakve nagodbe, odnosno do sad su se referirali samo na 5-godišnji zastarni rok, koji nije sam po sebi problematičan, već je problem od kada on teče. To je pravno pitanje. Iako je prevara korisnika leasinga utvrđena u razdoblju od 2008. do 2020. godine, mnogi neće moći doći do svog novca jer HANFA tvrdi da je većina slučajeva u zastari. To nije točno, dakle, primjenjuje se zastarni rok tek od kada se u sudskom postupku utvrdi ništetnost takve jednostrano promjenjive kamatne stope. Dakle, zastare nema. Nakon svega, Sanja Mehinović postala je nepoželjna u svom radnom okružju i otišla je iz tvrtke u kojoj je radila 13 godina. Nitko nije mogao pretpostaviti da nešto imam, zato nisu ništa mijenjali, nisu očekivali. Ja sam mogla reći da smo varali klijente, ali i u Beču su mislili, ok, zna, vidjela je, ali kako će to dokazati? No, dokazala sam, vidite. U onom što se čini kao epska borba Davida i Golijata, po prvi puta u Hrvatskoj netko je razotkrio poteze velikih igrača. Sada su na potezu mali, obični klijenti na kojima je brižljivo građen sustav godinama zarađivao.